međutim, rekao bih reći dvije ove propasti vještačenja u slučaju protiv Todorića, odnosno progona Todorića. Jer ako nekog želiš suditi i strpati u zatvor, trebaš imati dokaze, tu treba biti nekakva procedura. Ja s Todorićem, mislim, sreo sam ga par puta, dakle nemam ga razloga stvarno niti braniti, niti napadat, ali to kako su ga tretirali od početka, to je bila obična seljačka hajka. Dobro, uzet mu je te Agrokor, ok, vraćani su nekakvi dugovi dobavljačima, to pozdravljam, drago mi je radi ljudi koji su dobili novac. Ja znam da ima dosta ljudi koji Todorića ne mogu nacrtanog vidjeti. Možda i njegov stil i način ophođenja prema ljudima tome doprinjao, međutim, koliko je sad godina prošlo od kad je ta velika afera puknula i kad je on proglašen državnim neprijateljem kod John Dillinger. Šta se dogodilo u tih 6 godina? 6 godina je prošlo. Dakle, propada zbog nemara, hoštapleraja, idiotizma, ti predmeti samo propadaju. A ovaj zadnji slučaj koji sam nagovijestio prije malo vremena kad sam govorio o apsolutnoj materijalnoj, moralnoj, kaznenoj neodgovornosti DORH-a za postupke i posljedice postupaka i rezultate rada, vidimo sada, dakle, da je vještačenje koje je DORH naručio od konzultanata koji su za to bili kontraindicirani, koji to nisu smjeli raditi. Na to je ulupano preko 1 milijun eura. Ko će vratiti taj novac? Naime, cijelo vrijeme se znalo ko su ti ljudi. Sad znamo, mi ranije, tko je doveo tog konzultanta. Kakva je veza sa Borg grupom? Ko je čiji prijatelj? Gdje ti ljudi sad rade? Ajmo DORH, idemo. Idemo nešto napraviti. Dakle, to je zavjera. Propalo je preko 1 milijun eura, to da reći slobodno. U ovom trenutku nema vještačenja protiv njega, prošlo je 6 godina. Ko je sad od tih huškača odgovoran za to? Ali ne. Mi imamo zakon o odvjetništvu koji je staljinizam na steroidima, gdje u članku 6 stoji da kogod bude slučajno sanjao nešto protiv DORH-a, a to se nekakvim elektromagnetskim valovima zabilježi u nekakvom zen centru, da će biti uhapšen. Ne smiješ ništa reći protiv DORH-a. Pogledajte članak 6 zakona o odvjetništvu, on je na snazi. I ponekad se ta gospoda i ta dama se vole pozvati na to da se ne smije vršiti pritisak. Ne smije se zinut, ne zinut. Ne smije se jezik u zatvorenoj i usnu šupljini pomaknuti. Dakle, ne smiješ im ništa prigovoriti po tom zakonu. To zaista stoji u zakonu. Taj zakon treba hitno izbrisati. I moraju biti otvoreni i podložni kritici i prozivci kao svaki drugi javni djelatnik. Imaju tajne postupke, ne smiješ pisnuti o tome, Plenković prijeti progonom, ljudi koji iz istrage daju neke dokumente, ako to nisu njegovi ljudi, ako to nije pod kontrolom, imaš potpuni embargo na bilo kakav komentar rada državnog odvjetništva i onda ovo, šta je ovo? Dakle, taj konzultant iz KPMG-a, kojeg su lažno prikazali i svjesno lažno prikazali da je radi u poljskom KPMG-u, a ovdje u Zagrebu ga zna svaki trafikant. Oni nisu smjeli raditi taj posao. Netko je odlučio da se izgube godine, baci novac. Jel to isto zabranjeno reći? Hoće mi neko prijetiti optužnicom možda? Jer to gospođa Šipek, dakle privatna Plenkovićeva državna tužiteljica, može. Ona je naime državno-odvjetničkom vijeću još jedan slučaj, najsvježiji, prijavila bivšeg svog kolegu Jelenića, ne, koji je bio par godina glavni državni odvjetnik, također u Plenkovićevo vrijeme, i koji je napravio jednu vrlo bizarnu stvar, učlanio se u masone, whatever, mislim, ok, smiješno, mislim da ljude svašta zabavlja i svašta im imponira, međutim, onda je krenuo progon tog čovjeka. Dakle, on je dao ostavku, natjeran je da da ostavku i fakat je pogriješio. A onda je zamjenik glavnog državnog odvjetnika i to treba biti do mirovine, u principu, koja je neopravdano visoko postavljena na 70. godinu. Zašto ti ljudi rade do 70. godine, to bi si o trošku države, to bi si isto netko trebao postaviti pitanje. To naime isto stoji u zakonu. I trgovina robljem je bila regulirana zakonom. Dakle, postoje svakakvi zakoni. Ali vratimo se na meritum. A meritum je da se čovjeka počelo proganjati. I da je godinu dana nakon dolaska na svoju dužnost, Plenkovićeva državna odvjetnica, godinu dana nakon, ne odmah, svog prethodnika, koji je u dosta blesnavim okolnostima morao otići iz tog mjesta, nije se baš poslavio, ga je tražila i njegov izgon iz službe.
izgoni službe, dakle, stotinu puta su se događale stvari koje su po meni etički, pravno, logički nalagale da se nekoga kazni. Ona se odlučila obračunati s njim u ovom slučaju, jer je vjerojatno smetao kao njezin prethodnik, koji je tamo imao svoje ljude, neki autoritet, i ne odmah, nego godinu dana kasnije ona ga predlaže Državnom odvjetničkom vijeću za izgon, dakle za prestanak službe zbog toga što je, pazi sad ovo, od svih ljudi baš on nanio neoprostivu i nepopravljivu štetu Državnom odvjetništvu zato kad je čovjek bio u masonima. Mislim, realno govoreći, napravio glupost. Odlučila si ga proganjati. Šta si čekala godinu dana? Već su svi zaboravili na to. Dakle, smetati, hoćeš ga uništiti, kao Todorić. I šta se dogodi? Državno odvjetničko vijeće u kojem ima jedan kvantum njezinih podređenih koji glasaju, dakle državnih odvjetnika raznih razina, dva puta postupa u skladu s njezinim zahtjevom. Međutim, Vrhovni sud, opet iz razloga koji su zabavni, revijalni su, ali svejedno, vraća to natrag i kaže ne možete čovjeka radi toga škartirati, dakle, to tak ne ide. I sad tek iz treće, on, dakle, opstaje, ima se pravo vratiti na radno mjesto s kojega je ova odlikašica suspendirala. Šta ćemo sad? A sljedeći put možemo razgovarati kako mu je spašena glava. Ne zato što je to hrvatski propis, hrvatska pravila, nego zato jer je Vrhovni sud to obrazložio praksom Europskog suda za ljudska prava. Jer kušte kako prestajemo biti država. Dakle, nema Ustav, Vrhovni sud svoj stav. Sudi se i rješava se sudbina glavnog državnog odvjetnika do jučerašnjeg. I oni se pozivaju na nekakve parametre i praksu Europskog suda za ljudska prava, zato što je talijanskim sucima, koji su također masoni, Europski sud rekao da ih se ne smije potjerati sa posla. Dakle, šta bi bilo da nema talijanskih masona koji su by the way mafija? Ne, naši nisu, naši su društvo mrtvih pjesnika. Dakle, to je zabavna družina, mislim, talijanski su banda. Šta bi bilo da njih nema? Bi li naš sud mogao presuditi uopće? I bi li imao bilo kakav parametar, bilo kakav vjetrokas, smjerokas? Ljudi, ovo je, da ne kažem čiji piri, ko se ženi, kako bi rekli u Dalmaciji. Dakle, nije časna sestra, nego ono kontra, ne? Njezin pir. Posljedno. To je naprosto k pir, ne? Postoji ipak razlika između komentiranja očite nesposobnosti DORH-a i traženja da se utamniči jedan ministar, kad to radi visoki predstavnik izvršne vlasti. Ko je to? Ja nisam predstavnik, mislite na mene izvršne vlasti. I drugo, radi to javno je upravo prava stvar, to radiš javno. Pa šta moram još brinuti o duhovnom, mislim, ono stanju i duhovnom miru i ono peace of mind tih ljudi. Pa to radiš javno, da. Pogledajte članak 6 Zakona o državnom odvjetništvu i ako ne dobijete, ako se ne naježite od toga, niste ljudi. Sorry, moram tako reći. Ne smije se, dakle, takvu zaštitu nije imao ni jedan apsolutni monarh. Ne smiješ ništa komentirati, a kamoli još ono, vršit pritisak. Šta je pritisak? Ovo je moralni pritisak, ovo što je radim je moralni pritisak. Koje su moje ovlasti? Nikakve. Jedino da me ljudi čuju, možda se onda narod pobuni pa sa letvama napadne DORH i krene tamo tražiti pravdu. Ali ja imam dužnost to reći. Jeste čuli nekoga iz vlade da to govori? Je li netko iz vlade postavio pitanje šta ćemo sad s milijon eura, koji su svjesno prorajtani, kako se veli u Zagrebu, dakle ono, profučkani su, prorajtani, bačeni. Jer se svjesno išlo u dodjelu posla čovjeku koji je za to kontraindiciran, on to ne smije raditi. Svi ga u Zagrebu znaju, dakle, kako se došlo do tog čovjeka, nekoga je našao na Google, kako se došlo do tih ljudi? To sve skupa zamotana zavjera, s ciljem da se Todorića kojem je uzeta firma, još strpa u zatvor, jer tak treba biti, neko je odlučio da ga se uništi. I sad kako su traljavi i poklepni, nisu ni to uspjeli. Šta ćemo sad? Ko će odgovarati za te novce? Evo, moj suradnik Saucha je dobio pravomoćno 3 godine zatvora. O tome nisam govorio ništa sve ove godine, da čovjeku ne naškodim. Temeljem kakvih dokaza je dobio 3 godine zatvora? Koji su dokaze da je zaista on uzeo te dnevnice? Nema ih. Nema ni jednog. To tvrdim ono sa, ne znam, rukom na srcu ili na križu, kako god ko hoće. Pratio sam to cijelo vrijeme pomno. Nije se na mene odnosilo, jer ja sam međuvremenu izabran za predsjednika države. Dakle, nisam se kandidirao da bih osvetio taj slučaj, ali ljudi to kuže.
Međutim, tiče se mene, jer nije mi drago ono da se dokaže da je moj suradnik bio takav prizemni, ono, bijedni lopov. Dokaza nema. Nikakvih. Za ovu njegovu tajnicu i takako ima. Za njega nema. Tek nekakvo grafološko vještačenje njegovog parafa. I zbog tog se ide u zatvor. Da Bog da vama tako sudili, gospodo suci. A inače, u drugom stupnju mu je algoritam dodijelio od svih sudaca Vrhovnog suda baš Mrčelu i Kosa. Dvojicu ljudi koji su jedini imali potrebu se samom javno prepucavati kao suci prigodom i u slučaju kad sam predložio Radovana Dobronića za njihovog šefa, što nisu nikako mogli otrpjeti, jer Bože moj, ko je predsjednik Republike kojem Ustav daje tu dužnost da tamo predlaže nekakvog predsjednika suda? Pa to budu dečki sami napravili, ne? Tako se šika. Oni su mu sudili u drugom stupnju, ni o tome nisam govorio, nisu otvorili predmet. Kako je moguće da je dobio samo 3 godine? Predstojnik ureda predsjednika vlade je dobio samo 3 godine. Za pljačku, mislim, to je kvalificirani oblik kaznenog djela, to je zlouporaba javnog povjerenja enormnih proporcija. A njegova tajnica je dobila 4,5 godine, je li to normalno? Ona je trebala dobiti manje od njegov, kao ona je krala duže, pa je dobila više. Dakle, bez ikakvih kriterija, bez ikakve revnosti, profesionalizma, tuf, ajde u zatvor. Da Bog da vašoj djeci, koje ste svi namjestili za suce, manje više preko veze i preko DSV-a, da Bog da njima tako sudili. Evo, Saucha ide u zatvor, sretni. Pogledajte malo te predmet, šutio sam na njemu par godina. I prošlo je tjedan dana, nisam javno komentirao ništa i nitko me to ne pita, jer to je samo jedan bezveznjak koji je tamo bio nekakav politički uhljeb, podrazumijeva se da je lopov kao i svi ostali HDZ-ovci. Ja tvrdim, nitko me to nije uvjerio, ja ću ga prvi posjetiti u zatvoru, jer me sud i sustav nije uvjerio da je pošteno proveden postupak i to za mene nisu dokazi. To je kazneni postupak. Kazneni postupak, više nego civilni postupak, mora razumjeti svaka pristojna i prizemna i prosječna osoba, prosječnog intelekta i obrazovanja, čak i glupi, ispričavam se, na naljepnici. Jer inače nema smisla. Dakle, nitko ne može ići u zatvor radi kaznenog djela ako puku nije jasno gdje je krivnja i gdje su dokazi. Financijska vještačenja u velikim predmetima korporativnih manipulacija i malverzacija, to ni suci ne razumiju. Ali ovo razumiju. Ovdje je samo pitanje povjerenja. Hoćeš se sakriti za nekakvih kvazi dokaza koje ti je netko prezentirao, hoćeš zabraniti izvođenje drugih dokaza, recimo da je čovjek disgrafičan, da cijeli život ne zna pisati, da ga to dovodi, to uopće nije vještačeno. Stan mu nije pregledan. Stan mu nije pregledan. Ovom HDZ-ovom županu su nakon godinu dana kad se zabio u banderu pregledavali stan. Sauhi ni prvi dan. Tak sustav funkcionira. Mislite li da su politički razlozi za njegovu kaznu, da je možda kažen zato što je radio u vašem uredu? Ma pustite, pa slušali ste kaj sam govorio, dakle, ono, niste iz toga zaključili kaj sam htio reći, dakle, bio sam vrlo precizan, ne, da Bog da vama tako sudili.